Idemo na put u Tuzlu, Goražde, Bugojno i Banja Luku da saznamo šta naši građani misle o medijima. Da li nam treba nešto novo? Bosna i Hercegovina je doživjela hiperprodukciju političara i onda usput i hiperprodukciju medija. Živimo u medijskom mraku. Mediji su pod, hajmo reći onako figurativno, pod nečijom šapom i moraju izvještavati onako kako političke strukture nalažu. Mnoge stvari koje nam se sad događaju apsolutno nisu rezultat političke manipulacije, nego medijske. Na nama svijet ostaje i da se borimo za budućnost našu. Nije me mama rodila da šuti. Za 24 sat, sad kako sam pronašao. Kako to? Pa je ovako što ja pričam, ba hoće meni i nema drugog anđela. Laži, pitao ga kako sam ga privarila prvi put. Pričao je on Šadiju. Gdje idemo? Pa, više ne idemo daleko jer smo stigli u Like. Da? Like znači... koga? Muharema i Rukiju. Dedo, Nana, Šadi. Pa dedo i Nana. Dedo i Nana preko 50 godina su zajedno. Da? Da. A oni su ti izrazili jednu posebnu želju. Nana pogotovo. Šta? Da upoznaju koga? Ili možda Dijanu. E, onu Dijanu. E, jedino sada će se malo iznenati kada vidi naranđastu neku ženu. E, to ne bi zalazio. E, polako. E, važi. Blizu smo. Blizu smo. Evo imamo konje u... Gdje ide? E, blizu smo. O, mašala, kako je lijepo. Volim ovaj selski život. Priroda. Ljepota. Velike šaljivdžije, bračni par Muharem i Rukija Smajlović su decenijama u braku, a da li unatoč tome bude trzavica i kako to oni rješavaju, poslušat ćete u nastavku priče. Nanu Rukiju smo posjetili kako bismo joj ispunili želju i kako bi Nana napokon upoznala Dijanu, a cijeli naš razgovor bio je prožet šalama i odličnim raspoloženjem. Na zahtjev Nane i Rukije, dedo Muharem je nabavio i kozu, ali unatoč tome Nana nije na kraju dobila šta je htjela, te je svako malo svog Muharema na to podsjećala. I ovu zanimljivu priču donosimo vam iz komšijskog sela Like, iz našeg divnog Srebrenika. Uživajte u ovim prizorima, a zatim u 20-ak i kusur minuta čiste zabave. Možda kafu da pripremite, pa mogli bi. Što je narod vrijedan, moja žena. Ima onog Muhareba gdje? Ooo, kako se! Evo Muharema i Rukije. Dobar dan, izvinjavam se, nekultura. Šta se dešava? Ne znam, mani, jesam ja krivi. Pa šta? Veća sila. Muhareme, Dijana. Drago mi je mnogo. Kako ste dobro? Dobro je. Dobro je, alhamdulillah, jel de? A što kažete, hegate? Pa malo. Malo nešto, jel? Problem neki. Malo žulja. Nismo se vidjeli dugo. Dobro si rekao. Godina. Kriv si. Kriv je. Je li dede obećao da će doći i nije, ha? A i ti si sa njim zajedno obećala. Baš sam... Uhu, ne. Nam ja priča ko ti, jelo? Neka može. Idemo. Evo je bila se čekuša. Neka nam, zaslužili smo. Bujrum. Hvala vam puno, kako ste? Bujrum, dobro je, kako ste? Evo, hrivio sam je po pitanju tebe. Ništa, nema krivo. Da se trebala prigled dođe. Šadi je ustupio. Tako je. Ispunio mi je želju. Hoće da sad da nas malo okrivi, ali sve jedno možemo ući, jel da? Obavezno, obavezno. Ja sam Dijana, evo. Oj. Drago mi što sam vas upoznala. Da malo negdje, jel napolju? Bolje smo napolju gdje sjeli. Snimali smo prošlu priču u kući. Ima li mama gdje vani malo pa sjednemo? Imaju klupe dole, imamo, jo. Samo da se obučite da vam ne bude hladno. Ma kako, pa odmah. Može, hajde. Oni me čujem neke ovce, ima i koze. Evo im zove. Hoćemo vidjet. Slobodno u mene, sve odmah. Hajmo, može. U mene nema ništa sakriveno. O, evo ih dole, pripeća, jel tako? Jo, pripeća. Tako se kaže. Pa neću za njima da trčim, teško mi. Naravno, naravno. Jo. Da nam samo klupu i nesem odavlja. Hoćete da vam pomognem? Ne treba. Šadi, hoćeš pomoći Muharemu? Izgleda da ću pomoći. Hajde, kolega Šadi. Hajmo zajedno. Nije tačno, lagana je. Ej, nemoj trčati za mnom, polako. Ne znam, laganije je. Znaš ćemo krenuti, Dijana. Eto, hoćemo li dali? Ja, trebali bi. Evo ovako ćemo, stani Muhareme, sekundu. Evo ovako ćemo, da se vidi ovo iza. Da. Da se vidi ova priroda. Iza nas. Hajmo mi sad malo prošete do dole koza. Ja vas moram pitat, Muhareme, otkuda nabavite sad koze? Rukija me natjerala. Zbog čega? I možda joj treba mlijeko kozi? Hoće da pijem mlijeko, a koza nema mlijeka. Pa joj, sam ja kriv. A ko je kupovu? Ja. Pa kako niste pitali ima li mlijeka? Pa nije bila okožena. No što, zajebu me. Zajebu me. Vičem, uzmi mi kozu koja se muze. Tako je. Trebao da pijem mlijeko, nešto me vodao boli prsa. Da. Ja sam njemu 15 dana to trubila. Ustanem joj, hoću kozu. Da. I on je ustao i otišao i on je... Sada ću na tebi slagati. I on je otišao i meni dotjera, nije se nije kozilo. Iskolo, izvaziš i rekao, hej, kuće, ono, jaresce. Pa nema ni vimena, ni sise, ni ništa da izvinete. Kaže, okozit će se ona, kaže, viče čovjek za jednu sedmicu. Haj, to je i bilo za sedmicu. Pa ka meni mu je jeko? Pa eto, ne imam. Evo, ako si uzeo kozu, okozi se... 9. dan, eto ti jako čuvaj, džaba. Jo, ne pijem mlijeka, ja pitanje, nemam mlijeka. Ne može sad Ramazan. Dobro, nije sad, to je bilo prije. Ne mere, jako, ne mere. Ne može. Obavezno on bi to cugnuo. Jel ne? Da nije Ramazan, da se ne boji smrti. Evo sad vidim, Rukija, jeste vi ovo večer zasadili luk? Ej, okopala, okopala, kojagi malo. Pa bolila me kičma, jako me boli, evo počela cvijetovi pjek. Hoćete vi da malo vama pomognemo, vam neku motikicu i hapam? Nećeš, Boga, nećeš, nećeš. Okopano je to, da ti bila juče, pa dobro bi, hajmo. Pa ovo bolan samo priču ima, samo se izvlači, dođem na goca jamo, samo tako i treba. One hoće da se pusti. Neće se pusti, ne puće ovo. Glasne su, glasne, zato pitam. Malo sam i prije zatvorio. Brpaju luk. Pa ićemo u kuću, popijemo kavu jer nisam je volila vode sjesti. Mi htjeli malo u prirodu, a možemo ući u kuću. U kuću, u kuću. Eto, samo da idemo malo dole do koza, da ih vidimo popi. Ište, brate, ište, vidite. Da procijenimo šta je doveo. Doveo, eto. Nema ništa. Mogu popiti, ni pojest. Ni pojest, ni popiti. Evo ih niko napali me, Boga mute. Kako je? Pa jaj, mala duša. Učite ga već da bude pravi. Op, o vidi stvarno šta ga naučio. Pa što bolan ovo? Ovo je ostaće ne naučio. Ma ja bi tebe da Milkim lijepo dođe ovamo. Šadi, sad ću i tebe. A njemu ime Miško nadio sam. Miško? Miško. Pa Miško, mrvo mala, pa šta radiš? Malo prije si mi rekao u autu vozi Miško. Evo ja imam ispred vas brigu, sad kad se to proširi, još kad porastu... Nema, to će odgodno riješiti, Adena, to je 2 minuta i gotovo, idemo dalje. Pa jako je to. Aha, nećete, znači, pa zanimljanje, jel da ima posla? Ma ja malo, do sada, hajde. A dobro, jeste sad dobro dođe. Go sjedim na stolicu i gledam ovdje šta radi. A kad će početi davat mlijeku, da se Nana više ne ljuti? Pa probali smo 2-3 put. Pa treba ono njemu, nema njemu ako uzmijemo. Neće biti dovoljno. Mora i onda da trgne se malo. Ja, dobro je da vas nije natjerala da dovedete još jednu kozu. Ma jo, kako to? Nema šanse, jel da? Ma kako i ovo moram jamiti. Nek bude nekako, hajde još mjesec. Zahtjevno, jel da? Šta uradi? Šta uradi? Muharem, kad niste ovdje kod koza i kad ne pijete sa vašom hanumom kafu, šta se radi? Kako vaš dan protekne? Pa ovako malo tu sjedi, malo u nesrdere, malo žena bez noge, ali ne me reći. Da. Ona me to natjerala, ba nisam to držao nikad. Da kaže, ona htjela da pije mlijeko, da malo... Pa probala je malo, vidla je kako je i kada je dobro. Eno, kima, boga mi glavom nešto... Ne moram ja. Nema, pa nije ništa. Valjda Miški. Valjda njegov koji... Ona htjela Mišku, ona htjela samo kozu. Pa dobro, daću ja njoj kozu, ali Miško kad podoji. I onda ništa ne ostane. Ha ja, ne mere tako, to sramota. Bome, kad je bio Šadi prošli put kod vas, snimio priču, jel tako, ništa? Pa ja, priča je bila prošla i to. Tu je prošla. Rukija htjela da laže, ja nisam dao i... Ajmo mi gore, nek se ona može ispraviti. Ne može tako da samo vi tako kaže, htjela Rukija da laže, ja nisam dao. Sad si zakasnila s priču, ne budeš onda. Gotovo je. Prošao je voz. Voz je prošao, a dobro, nije voz prošao, vi ste se ukrcali na vrijeme. Kad ste vi jedno drugo... Trebala je na vrijeme, ali nije znala, ne znam ja bolje. A kad ste vi jedno drugo pronašli? Prije koliko godina? Za 24 sata, kako sam pronašao. Kako to? Pa je ovako što ja pričam, hoće meni i nema drugog anđela. Mlađi, pitao je ga kako sam ga privarila prvi put. Pričao je on Šadiju. Meni... Hoće da meni, hajde rekao kad si navalila. Hajmo, boga mi. Pa neće da. Pukla mi šajla, pa nisam mogla svrtiti noge, pa išla, popravio mi čovjek. A šta je bilo to? Vi ste jeli bez noge? Ma ne, nikoliko, evo viš koljena, gore, daleko. Otkad to? No, tu je ta mašina snimljena. 2006. 2006. Ili neka nesreća bila ili nešto? Nije Boga mi očeklo, šta je ovo? Vidiš ti u mene što opadam horema. Snimljivo šarim. Bome... Tanko! Tanko! Tanko, ja nema otim. Boga mi Muharem, ja ne znam, ja... Ne znam šta bih rekao. Nije. Ja rekao da je tanko. Ajde. To je veća pumpa, jel da? Ja. Evo. Ovdje ćemo. Hoće jaka nastaviti. Pa eto, ako vam nije teško, hoćete da ja? Hoću pojti ja. Nek si mi dole ovo. Onda stalno kuka da će mi doći Dijanak. Kaže, Rukija, nek si mi doveo Dijanak. Nek si mi doveo Dijanak. Nek sam Boga mi došla. Jel se šta promijenilo u godinu dana? Ko? Kod vas imao šta novo, rekao, za godinu dana. Imao novih unčadi, novih praunčadi. Imao. Jel je? Imao. U Ušćeri mi, u Miričini, porodila se dvije sjerke. Jedna je prije, a jedna je, nema 15 da ono, muško rodila. Neke se kutarisala. I eto. Koliko onda sad imate unučad, praunučad? Koliko ukupno? Praunučad petero. Petero, mašala. Ja, petero, saču. Vi ste spomenuli kćerku u Njemačkoj imate. Imamo. I kćerku u Miričini u Datug. I jedna u Čojluku. I jedna u Čojluku, mašala. Mašala. I njima bi dol trebali otići pa da vidite u njihor sile. Pa da li bi oni htjeli? Šilići... Šćeli, ne šćeli, hoće, ja što rodim. Pa bi vidjeli belim svega u njorima. Mi ćemo reći, Nana Rukija je naredila. Naredila i poslala nos. Eto, kad bane, Nana Rukija je rekla. Po naručbi. Jes. Dostava Šadi i Dijana dolazi po priču. Ništa. Dijana, evo je. Jer sam bio pravo za djeda i nenu, kad sam rekao da su veseli, da su veseli. Ovo nekad dođe i sad ima se, moj Šadi. Ima i toga još. Grmi! I u ovim godinama. Grmi, oni leti lupa nogama tam, pa opet će leti kroz nje koliko dok mene priđe. Šta rekla ste, program nam zaštopo, jel? Eno, vidite. To, sad ćemo riješiti, sad ćemo pozvati. To je. Nek se odmah riješi. Stigo majstor. Imam li oklagicu? Imaš mi. Trebal mi. Trebal mi, šta misliš, za koga? A, samo zato, imam zato, ja mislim ima neka posebna... Imao Šadi, imaš ti. Ima žena, boli. Šadi zna. E, mogla sam vam pomoć, Boga mi. Samo sjed, joj. Sramota. Hej. I tako, Muhareme, nabavili ste kozu, ne može da se muza, Rukija htjela mlijeko. Može se koza muz, samo nema Miški mlijeka koji pomuze. Ja nije računala na Miško, ona htjela za sebe. Ona mi samo na se misli. Eto čuo je. Eto sad čuo. Da proširim stado, jel? Eto ti sad. A on se dosjetio fino, pripeo kozu i opet on... Jo, će ridu Lika, neće sve to. A, mora, makar pa da neće. Hoćete u šećeru. Veli će ker Mišku za leđa i odnesu. Sad jedu, Bog. Može. Jo, počeo lupat. Baš si naučila tada drugčije. Bome skućeno je, znači da je naučila i drugačije. Moram ove migaju još. Aha. Jo. Ko Muharem glavni, jel tu bio oko kuće? Kobajagi, hajdiba. Kobajagi, pa ja. Muharem je radio negdje, Muharem? Ja, stolariju sam radio kući. Nisam bio ni sekunde u firmi. Ni sekunde? Žališ danas? Neću, hvala vam, bez mlijeka. Žališ li danas što nisi otišao nekad u nekad? Nije tko zi, nije. Slobodno moraš biti. Nije tko zi. Ne žalim nimalo, jer vidim i ovako da ljudima ne daju penzije one što su zaradili. I zbog toga ne žalim. Svega ima u tome. Pa ja. I što ću žaliti? Imao malo, djeca mi daju i meni tamam. Znači vama kapa, ko da ima i penzija. Pa ja. Dok imate djecu, to je vaše obezbeđenje. Ujutru spijem ovakvu kapu, kaže... Odjedan put, to je rekao, idi mi kaj kupi kozu. Malo se ovako okrenu i osmijenu se. Šta ti je rekao? Pa dan, pa drugi, pa sedmica se navreši ozbiljno. Daj mi rekao, oda pasaš, već me upali. Ako rekao ne bude u Bosni i Hercegovini, prelazim preko granice, umrao koza, ovdje mora doći. Ozbiljno. I pita je ovako bilovo, sve. Jel Rukija ovako rekao? Ako ne bude ja, ono ujaricu što je uzeti, ja uviži bol. Pa joj koza? Bonno, opet si dovuka. Bome Muhareme, ona nije zadovoljna imala. Pa eto, ja sam joj ispunio želju. Unuk. Aha. Zoj. Ja? On je to, dođi ovi djede, ja sam našao kozu. Kad su otišli, dovuče čovjek, hej, alo, istovaraju, moj Bože, drogi, kućevu, jare. Ali ipak nije sve onda do Muharema. Kako unuke? Pa unuke našu, kažete. Ali covala sam ja i njega. Dođi neko gorivu. Zezala vas, bome. Ja. Je lako uvijek. Ja, šta ćeš, jel? Panu. Još ću ja reko zve dvije koze, borem pripinji doli čugo, sjedi, samo sjedi. Pa će o tebi nje kasnije ti gljeva, jedi. Sjeti ćeš se ti njega, i kahva, i hljeb, sve može, samo nek čuva, kad je htio. Ne verim, ja on osjeti, nijem noge, pa... Pa vi udje doplače i tu. Ja, mogu doplače, pa nek on preduzmi. Da vas pitam, eno vidjela sam i koke imate. Ja, ma, 5 komada. Nosil jaja, ima jaja. Slabo sad. Slabo, eto još pušći ima pomalo. 5 koka, obaj orvoz. A kako ste uspjeli ono luke, vam pomogu Muharem? Kako? Puzdala naspuri. Dosta što sam kupio i posadio. Puzdala okolo naspuri, evo i cvijet počela sam kopati. Ja vidim da je lijepo dvorište, a sve je uredno. Nije još, nije okopano. Ali polako, tek su počeli lijepi dani. Pa polako, tako i bude joj puzajući, pa motičicom. Ajmo sad dole kad smo se našalili tu, pa kako ste se stvarno upoznali, bez šali? Gdje ste se upoznali, kako? Pa došao ja iz vojske na odsustvo. U Čehojama. 69. Hajde, došao ja kroz 8 mjeseci, pa moram ići opet. I begeni se ja u Curicu. Moramo, rekao, nju dovesu, malo me mami pomaže. A mi sami muški bili u kući, 6 nas bilo braće i otac, tako. Dvije sestre bile, udale se. No, kamera nas bila. I tako ona da je otišla sam malo s njom i tam hoćem i joj ne bi ja sad hoće i gotovo, ne mere za to ne da. Počeo se opet zezat, jel? Zavazi! Počeo. I tako da je to bilo i hajdi neke. I opet nazad u vojsku. Oto ako hoćeš budiš na ovom, ako nećeš ići svojoj kući, sa mene briga. Muhareme, niste sigurno tako rekli. Gotovo je da sam joj to prije. A što kažete da ste kabadahija? Pa zato misli da bi našla ovako kabadahiju kao što je mene. Pa možda ona htjela nekog mirnijega, nije znala da ste kabadahija. Pa nisam ja lopav, nikad bio lijena. Pa nisam neka lopav. Pa eto, odmah si mi rekla tako da... Ma nisam neka ja to! Odmah nam to odgovori. Meni ja to! Čestita bilo u Kugana, da mi se skupili jako ono sabrale se cure. On je jako došao iz armije, momak flašurinu uprtio. Dok sam, rekao, vidjela da je flaša u rukama litrejača. Pa ne daju armiji pit, morao sam njega makar na odsvrstu malo. Gdje pita? Hajde, možemo, popimo malo kafe pa mogu bi kolega Šadi kasnije u kadar. Nekaj. Samo ti kaže, a ti mene Šadi uvali, bome fino. Ja ispunjavam želje danas. To! Ali meni Muharem Boga vidim kako me dočeka. Tako i treba, to. Zato ti nećeš da mijenjamo uloge. Mudar mi ovaj kolega, mudar je pravo. Ne, ovakav čovjek. Jel? On. Nije on, nego istina. I to viđena istina. Nije na djep sakriveno. Taki čovjek, ponavljam. Kako li se prodao ovdje? Kome? Ne mere se meni prodao, ja istinu pričam. Ko što jest istina. Sreća on se samo smije, zna kad se šali. Sva sreća. Volim šali, a šali da se šali. Oj, Bože, Bože. Volim ja šalubara, sad ću, to mi je. E, ti rekli su se danas i nasmijali. Volim s ljudima, volio sam uvijek, volim ljude, vidio sam i ljudi mene poštuju, obožavaju, mislim, kod god izašao da izašao. Voli narod, ko se tako voli družiti, jel tako, opušteno zezanci. To mi je tableta. Tu je tableta, znači kad vi... To mi je tableta, jebo. Dobro je rekao, tabletu ne treba popiti, more da smije ono u srca, da se zasmije. To će mu tableta. Ja si vidjela, Dijana, koliko si vesela, zamisli da ne piju nikakve lijekove. Baš ste veseli, baš ste posebni. Poigrali bi, zapjevali da... Neće da zna, to nisu i sestri. Mi kad zapjevamo i kad smo cure bile, to je čiji nama se skupi i sjelo. Grmi tu nos na obli. Zato što ste znali zapjevati. Zapjevati. Kakav slavuj. Et. Pa kad ste zadnji put zapjevali? Imao duga, imao duga. Opet ona imao bolji grlo neki joj. Joj nešto primukni. A mi smo bliznice Dijana. Mene je Rukija nešto obećala bio. Ja sam obećao dovesti Dijana, ona je obećala zapjevat. Pa ja. I gdje je to sad? Ja. I čija istina? A ja sam svjedok. Meni nije htjela zapjevat, kaže kad dođe Dijana, ja ću ja, ona ćemo zapjevat. Evo svjedoka. Ja ne znam pjevat. Aj, naučile mi se, jedan uplug, jedan udrljač. Uvijek kao jedan udrljač, jedan uplug. Znači, prije se pjevalo i tako se sve. Sjela bila, radost bila, odeš da kopao žito. Radost, kad se kopao, eno. Pjevao, izišao si jako ili redka ili postavu i hajde jako kreni, jako dol, nizbrda. Ufatiš se, zapjevaš, je čito, ma nije ni teško. Nema radosti kad se kopa, to je doplača jebot. Ja nije, bolo u dobrom društvu i s pjesmom, začas i zadeš na nekada teško. Od ljuca do mraka, začas je to. Nikad nije bilo teško, joj menom pane u noći. Ej, Bože, da su oni i da oni. Kako je se bilo raovati i pjevalo i igralo ukolu, dok se ne ufatimo, joj, u mene sestra Mina, niko ne ufaćao se ukolo da igrao. Znači, vi ste bile prve u tome. Eno, počinje nam zajednička haman priča, jel Šadi? Popržena Gora, naša zajednička avantura, a Šadi mi očima daje znak, krenuli smo ovako zajedno da snimamo. I šare to mjesto. Šta vi mislite ovako kad dođemo oboje? Ne znaš šta ćemo oboje ili ono, haj neka i da čujemo šta će se. Neke vugani. Nekad upri u me, nekad u njega, tako i čuj i od mene, čućeš i od njega, nekad mene ideš i njega u kopi. Vidiš mi priča. Lošijem. E tako Šadi, dobro večer, nekad upri u me, nekad u tebe, daj ovamo Šadi. Ja još suzim. Jako privari, to je dobro. Prevari me, jeste vidjeli? Ajde Šadi, primakni mikrofonu, preuzmi ulogu voditelja, molim te. Ja bi ostao po strani, ja mislim da su rekli i više nego što sam očekivao od njih. Mene su iznenadili, Rukija je tražila, znači... Jesam, tražila Dijanu. Dijanu i svaka je čast. Odmah sam rekla kad je on s puta ovako isto stalo. Da. Jimmy je Dijana! Viče, i poslije će doći, otišla je na drugu stranu. Na drugom dijelu države je bilo. Bilo mi je žao, mi je rekao bilo, sve vas gledamo. A evo 2 noći. A, eto, eno njiho rana. Eno zajedno, kažem ja vama, eno me skakućem ko vjeverica. Dobro, jo. Ne, lijepo je se i... I nasmijat jeste, Boga. A da sam budno svoju sestru Minu, eto nijesam. Samo javite meni i ja ću nju uzvat. Može. Vrlo rado. Pa hoćete nam onda obje zapjevati? Obje zapjevati. Ja, onako koliko more. Naravno, kako može. Eto, može. Novo obećanje. Nećemo zamjeriti Ruki, pošto je malo promukla. Evo, čujemo. Nismo se mi baš najavili, mi smo tek jutro spoznali. Mi smo banuli. Tako je, banuli. Biće pjesma lijepo. Moje dragi, otišao daleko, vozim ljubav, kako mi je reku. Odlično. Muharem, je li dobra ova pjesma? Ja je ne znam najbolje. Ja to sad prvi put da čujem. Novo komponovana, znači. Možda se ispraviti, vidit ćemo. Ma ispravit će se ovo sigurno, ja sam ubijeđen da će biti dobar i tekst i sve. Samo vi ovdje kad ćete doći, ja mogu nju obavijestiti. Uvijek u selu, mi smo uvijek u selu. I uvijek u paketu. Šadi, hoćemo li odjaviti? Kako god. Evo, ja predajem tebi čast. Jao, Šadi, lopove jedan. Ti si danas glavni ovdje. Dobro, ja sam bila iznenađenje, meni je drago što ste me pozvali, što ste ovako obradovali se kad ste me vidjeli, mene i kolegu Boga mi Šadija. Hvala vam puno što ste pričali za našu televiziju, ponovo što ste nas ovako lijepo ugostili. Moramo li pozdraviti djecu? To sam htjela da kažem, posebno oni koji bi se mogli naljutiti, hajde ih posebno pozdravimo. Ja, hoćeš i ti? Pozdrave djeci, unucima, praunucima, svema odreda i to je to. Pozdravljam najstariju čerku Muharemu i njezina muža. Pozdravljam Admira u Hrvatskoj i njegovu ženu i unuke sve i pozdravljam Hozima sina i njegovu ženu i pozdravljam Kodu i njezinog čojka i pozdravljam u Njemačku i svoju Rahimu, Miljenu, najšto je volim ja. I zeta Edisa, ja, i sa zetom Edisom. I unuke sve odreda što imam, pozdravljam, eto. Eto tako. Što bi se rekla, hvala i Muharemu i Rukiju na ovoj priči, hvala Šadiju što me je doveo, istrpio bome, mada neće mnogo da se uključi, ne znam šta bih rekla. Ja sam godinu dana uganjao. Nek si onda uganjao. Eto, mi ćemo sad da uživamo u kafi, vi vjerujem da ste uživali u ovoj priči, svako dobro i najljepše pozdrave vam šaljemo iz Lika i selame i posebno za sve ove što je Nana Rukija poselamila i dedo. I mi vas selamimo. Ja. Stalno gledamo vašu televiziju i tako to dobro, fino, volimo. Volimo, da ne volimo, sve gledamo, a već Neko pobjegao, rekao, pa nije na istijem kanalu. Aha, gubi se. Ja. Ma tu je, tu vratit će se uvijek. Vrati se. 251. A, bilo je 253. 254. 251. Napredujemo. Dižu nas prema broju 1. Ja, dobro je, dobro je. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. A ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada tim.